Oker reagira, tu je Perišić, Mandžukić i Super Mario je zabio i doveo do stada! Na vrata Raja Super Mario nas dovodi! A što reći, bila je ovo jedna teška utakmica. Prije svega bi se želio zahvaliti najviše svojim roditeljima, najmanje svom suigraču koji apsolutno ničim nije pridonio ovoj pobjedi. Teren je bio vrlo loš, mokar, tvrd, neravan, ali u takvim okolnostima uspio sam sam donijeti pobjedu svojoj ekipi. Želim ovim putem istaknuti da čak ni one mafijaške metode polijevanja i ovako mokrog terena likvijem od strane naših protivnika nisu nas omele, jer ipak smo najjači, a iako su me godine sustigle, klasa je ipak uvijek veća.